sen, ben kimsem o fred nedane, okom nas je voda rasla, ben kimsem o fred nedane, da bi našu ljubav spasla. Mama kupila traktora. Polno sam sad i na večer, by the way, i na grafnu. Tako sad javljam, još sam u pijami, i zato što sam, by the way, cijeli dan nekako loše, neki prodjevčić, neka viruzica, ili pred one dane u mjesecu, pa tako stanje, jedan mukbang, mini, na mom kanalu. Uglavnom, jučer sam gledala torbu, to sam vam isto malo snimala, i bili smo u Kuma, i to sam isto malo snimala. Znači, ljudi moji, i da jutro sam čistila sobu, generalno čišćenje sobe, pa sam se s tim zabavila cijeli dan, presmiješna scena. Znači, mene toliko zarazila ona pisma Mamašćem od Let 3, iako početku mi je bila favorit pjesma Angels and Demons od Damira Keće i Nevera Lele od Harmonija, ne znam kako se izgovara, uglavnom, ali njihovi nastupi su me razočarali, pa sam nakon opet glasala za Let 3 i fakat mi je drago da su pobjedili. To je toliko sarazna pjesma, neki je kritiziraju, ali meni je presavršena, čak imam i neke ideje za videe i za slike u ideji od te pjesme, jer M te motivira, M ti uljepša dan, M je jako zarazna, M kada čuješ ne prestaješ je prekušit, pa je meni cijeli dan u glavi, mama kupila traktora. Uglavnom, znate kako dalje ide, kao što je prošle godine bila umjetnica, mora biti zdrava od konstrakte, i tako mi ove godine, Let 3. A malo smo pročakovali. No, uglavnom to, ne znam da li sam rekla, prošli tjedan mi je došao paket za suradnju, od Pola srca dobila sam šalicu i tanjurčić, što će isto biti tu u videu. Zanimljivo sam se to uvijenila da bi se ne da snima svaki dan, nego mi lakše sjesti jedan dan i pripričat van ili cijeli tjedan ili pola tjedna kako kada. Uglavnom to. Sad još idem istrenirat. Snimit još jedan video. I pogledat ću još malo po YouTube-u i dogovarala sam neke suradnje i darivanja i to. To sam isto radila danas i vjerojatno ću poslije otići na spavanac, tako da to bi bilo to. Želim laku noć i lijep početak sutrašnjeg tjedna. A, kupila traktora. Šću. Letri. Mama kupila traktora. Šću. Onaj mali psihopat. Najpunji psihopat, krokodilski psihopat, mama kupila traktora. Šću. Ekipa, petak je 10 sati. Ja sam ustala već u 8, snimila sam čak 3 videa. Pošto ovih sa petak neće izaći video, pa sam malo, pošto sam popustila jer sam jednostavno desmotivirana, čekam neke vijesti, informacije i dok se god to by the way ne riješi, jednostavno sam desmotivirana, ali sam se natjerala, snimila par videa, imate čak i par darivanja na mojim mrežama, postavila sam novu profilnu, idem sad još nešto digitalno odraditi, pa ću vam se javiti na večer. By the way, ništa specijalno dan, kao što sam već rekla u uvodu.
Sad smo opet u Čakovcu, naravno, jedan put jedno uvijek idemo tamo, idemo u Lidl, kao fan da je sve te dućane, kupi hranu i sve to što nam treba za idući tjedan. By the way, vani je 16 stupnjeva, ljudi moji, toliko je prevruće, da sam doslovno u proljetnoj jakni i... Doslovno sam u proljetnoj jakni i fakat je prevruće. Uglavnom, danas je petak, digitalni dan, postavila sam neka darivanja, novu profil na Facebooku i mrežama, svi lajkujte i komentirajte. Uglavnom to, i sad čekam svoje dadu iz Ljubljane, ja sam ostala auto da vam snimim vlog i da pokušam nešto snimiti ako stignem. Tako da, stvarno mi je prevruće i ne da mi se kuhati po dućanima. Tu ćemo odjaviti ovaj tjedni vlog. Ako vam se svidio, nabacite like, pretplatite se na moj kanal i zapratite me na sve društvene mreže. Vlog ekipa, ponedjeljak je 22. Isto smo išli nešto obavljati u Čakovec. Isto je danas prevruće kao i prošli petak. Stvarno, kao da je proljeće, ove temperature su poludjele. Novi tjedan je, odradila sam neke digitalne obaveze. Sad idem u dućan, obaviti isto nešto i još nešto riješiti. Danas je jedan jako napeti tjedan. By the way, spojila sam ova dva tjedna, tako da ćete gledati dvotjedni vlog. Ja sad idem pa ću vam se javiti ili na večer ili neki drugi dan. Očekujem još neke pakete doma pa ću vam snimiti kad sve to dođe. Bye. Snimiti jedan mali live update, ili kako da već nazovem. Jučer smo bili na fešti kod kuma, nešto smo stavili, isto ću sve ispričat u live update-u, by the way, čućam bombon. On je zeleni mentol, on je prezarazan. Danas je bio digitalni dan, radila sam neke hrpetinu obavezica, sad idem na brzaka izeditirat ovaj video i zakazat ga za idući tjedan. Dobila sam danas od jedne gospođe Vere, tu ću ostaviti točno njeno ime kao nagradu za aktivnost. Ovi prelijepi jedan za Uskrs i ako tražite pa neke ideje za Uskrs ili ću kupiti za uskršnje ukrase, posjetite njenu stranicu, ostavit ću link u opisu. To bi bilo to i od ovog dvotjednog vloga. By the way, jučer na fešti kod kuma ništa nisam snimala, samo sam slikala slike jer mi bilo toko lijepo, pustili smo se, pričali, družili i nisam bila ni na mobitelu par sati uopće i imate tu slike koje će izaći nastavku. To bi bilo to. Ako vam se svidio video, like, pretplatite se moj kanal i zapratite me na sve društvene mreže. Bye!